Većina ljudi u svijetu redovito se koristi s više jezika ili dijalekata. Izuzetak nije ni naš kraj. Dapače, višejezičnost je prisutna i više nego što mislimo. I uporaba dijalekata je također jedan vrlo važan oblik višejezičnosti, koji zapravo donosi sve one društvene, jezične i kognitivne prednosti višejezičnosti, koje donosi i višejezičnost koja se odnosi na vladanje materinskim i stranim jezikom. Poznavanje više jezika ili dijalekata omogućuje komunikaciju s više ljudi, lakše učenje drugih jezika te savladavanje čitanja. A kako je otkrilo istraživanje u okviru projekta E-Team, ima i brojne druge prednosti. Otkrili smo da višejezičnost ima niz kognitivnih prednosti. I na primjer da su višejezični govornici svjesniji primjerenosti nekog jezičnog izražaja u određenoj komunikacijskoj situaciji. Radi se o samo jednom od brojnih zaključaka ovog 5 milijuna eura vrijednog projekta, a u okviru kojeg su u Rijeci provedena dva istraživanja. Jedno od njih dotaklo se pitanja fiumanskog dijalekta. Došli smo do zaključka da mlađi govornici rijeđe koriste fiumanski, ne vide njegovu nekakvu praktičnu primjenu, nego ga više koriste unutar obitelji, dok stariji govornici koriste fiumanski u većoj mjeri i unutar obitelji i van obitelji. Rezultati projekta na kojemu s Filozofski fakultet sudjeluje još 16 europskih ustanova prezentirani su sudionicima, a njihova će se diseminacija izvan akademskih krugova provoditi putem ogranka Centra za javni angažman i približavanje široj javnosti Bilingualism Matters at Rijeka.